Centar Zagreba večeras je pretvoren u trkačku stazu. Održava se 13. spektakularni noćni cener. Tisuće trkača preplavile su ulice i prije otprilike 40 minuta započeli utrku. Staza od 10 km prolazi uz glavne gradske znamenitosti, a za podršku su zaduženi navijački punktovi i glazbeni nastupi duž rute. Ulice su privremeno zatvorene, javni prijevoz djelomično zaustavljen. Navijači i trkači noćni cener opisuju kao događaj koji donosi posebnu energiju u grad. A tamo i naša Sara Duvnjak. Sara, kakva atmosfera, ima li već trkača koji su možda stigli na cilj? Naravno da ima i mi smo se to zapitali hoće li biti koga ovdje kad se javimo uživo. Organizator ove utakmice mi je rekao vidite kako hoće, kao što možete vidjeti. Već su skoro svi na startu, nevjerojatna je ova utakmica, sa razlogom se kaže da je to najdraža utrka ne samo svih Zagrepčanaca nego i šire. S nama i organizator same utrke. Evo, najdraža utrka, kao što sam rekla, ne samo Zagrepčanima, nego ovo je već na međunarodnoj razini, na internacionalnoj razini. Tako je ove godine. 25 država zastupljenih na našoj utrci, 3100 sudionika, napunili smo centar grada trkačima. Koliko ih je bilo točno ove godine? I od svake godine sve više trkača? Ne, mi se držimo negdje oko 3000, ove godine ima 3100. Hvala vam puno, svaka čast na ovome. Evo s nama je i gospodin koji je otrčao koliko vremena? 40:07, kraj jedne ere, prvi puta preko. Jel ovo tu vjerojatno nije prvi put? Koji put na zagrebačkom noćnom ceneru?